Želím vám svima subotný blagoslov, moja braćo i sestre. Posebno se radujem svaki put kad dođem u Beograd i proveo sam 4 godine ovdje u našoj teološkoj školi u Rakovici. Neki od vas se sjećate te škole. I moje prvo mjesto gdje sam radio nakon diplomiranja u Rakovici bio je upravo Beograd ovdje. Tri mjeseca. I nekako svaki puta kada dođem imam neke emocije. Pa hvala ti posebno da mi još poznaješ kad sam ja bio mali. Ja ne znam je li to radosna vijest za mene ili za tebe. Ali, ok. Kad su me vaši pastori, pastor Zelenkapić i brat Milošević, kad sam čuo da su zatražili da ja propovedam današnji dan ovdje u ovoj crkvi, mogu vam reći da sam bio jako oduševljen, jer upravo u ovoj crkvi sam održao moju prvu propovijed nakon Rakovice. I na sam dan polaska sa Endursa trebao sam ustati u 4 sata ujutro, jer mi avion išao u 5:30 ujutro. I nisam mogao da spavam skoro cijele noći. To dolazi sa godinama. I probudio sam negdje oko 3 sata, nije mi se više spavalo. Rekao, idem samo za čas da vidim na Facebook šta se događa. Ljudi mi postavljaju pitanja, traže odgovore. Otvorim i prvu stvar što sam vidio, a to je tvoj opis ovoga događaja u vezi tog 14-godišnjega dječaka. Ne znam kako to sve da objasnim, a isto tako, otprilike u isto vrijeme, kad sam odlazio i svoje sestre iz Varaždina, moja mama za 2 sedmice slavi 101. rođendan. Isto tako nisam mogao spavati, probudio sam se rano, otvorim, kad je to u Mladenovcu ili u Mladenovcu sljedeći događaj. Ne mogu da vam kažem kako sam se osjećao. Imao sam jako pomiješana osjećanja. Zašto? Ja živim u zemlji, možda i niste znali ili ne znate što da vjerujete ili ne, kada u Americi 1 sedmica prođe, a da mi tako nešto tamo nismo doživjeli, to postaje prosto neobično. Postaje normalno da samo čekamo u toliko 1 sedmice, da će zadnji veliki slučaj koji je bio 6-godišnji dječak uzeo je pištolj od svog oca i ne znam koliko ih je pobio u školi. 6-godišnji dječak. Dakle, morate shvatiti što se događa među nama. Nije samo među nama. Cijeli svijet je uhvaćen u nekome ludilu. I ja mislim da mi kao adventisti upravo imamo jednu poruku da odnesemo svijetu. I mislim da nam Bog je dao tu poruku da objavimo palome čovječanstvo. I zato, iako je moja propovijed bila odlučena šta ću propovijeti danas ranije, ja sam odlučio da ne propovijedam. Jednostavno želim da sa vama podijelim jedan biblijski događaj koji je Bog koristio u mome privatnome životu. Da mi pokaže, da me nauči kako da ja gledam na budućnost, a u isto vrijeme neku sadašnjost koja nekako ne obećava neku sjajnu budućnost. Ja bih zato vas zamolio, ako možete, da mi se ovdje pridružite. To neće stvarno biti propovijed. To će biti iznošenje moga ličnog svjedočanstva. Ono kako je Bog koristio nekoliko događaja u Bibliji. Da uperi moj pogled na tu budućnost koja nije vezana sa nekom tajanstvenom tugom, nego budućnost koja obećava. Budućnost koju neće dovesti do kraja tu i tamo neki sistemi i neke ustanove, nego Bog koji će konačno stupiti u ljudsku istoriju i dovesti istoriju palog čovječanstva kraju. Ja ne znam da li želite da mi se priključite. Ako zajedno proučavamo, ja vas zamolio da možete uzeti vaše Biblije. Da li mogu da vidim? Molim vas, elektronske Biblije su prihvaćene isto tako. Molim vas, držite ih. Držite Bibliju. Hvala ti, naš nebeski Oče, za ovu knjigu.
Mi vjerujemo da je to tvoja riječ koja sadrži poruke ne samo za cjelokupno čovečanstvo, nego i za nas lično. I molim te ovog trenutka da nam ti pomogneš da mi nađemo ohrabrenje i svoje riječi, da znamo kako da se odnosimo prema sadašnjoj situaciji i kako s onim licem koji ti želiš da budemo usmjereni u onu budućnost, znajući da ti nikada nećeš zaboraviti ovaj ljudski rod i da ti svoj plan da spašiš ljudski rod konačno ćeš ostvariti. Molim te zato, daj nam silu tvoj svetoga duha, da bi ova riječ imala za nas jedan posebno smisao. U ime naše dragog spasitelja Isusa Krista te molimo. Amen. Ja vas zamolio, ako možete, da mi se pridružite ovdje zajedno. I da otvorite knjigu proroka Danijela, ili Danijelo, kako kažem, Danijelo, 7. glava. Ja znam da većina adventista jako su upoznati s ovim poglavljem. Danijelo 2 i Danijelo 7. To je nešto što skoro svaki adventista zna da recituje iz srca. I zato mi dozvolite, želio bih da vam pokažem kako je Bog koristio ovo poglavlje da progovori meni lično. Da sa onog pesimističnog beznađa gledanja u budućnost, da gledam pozitivno i cjelokupni svoj život stavim u Božje ruke, znajući da je On obećao da me nikad neće zaboraviti i da će uvijek biti sa mnom sve do onoga kraja vremena. Dakle, knjiga proroka Danijela, 7. poglavlje. Nadam se da ste već tamo. Ne znam, nešto ovdje u Beogradu vrijeme jako brzo prolazi. Dakle, ja moram malo brže da imam propoj, ok? Knjiga proroka Danijela, 7. glava, 1. stih. Kako ovo poglavlje u stvari počinje? Prve godine Baltazara, cara Babilonskoga, Danilo je usnio san i vidio je utvaru glave svoje na postelji. Tada napisa san i propovjedi i pripovjedi ukratko. Izgleda nekako da Đure Daničića prevod nekako mi postaje sve više stran. Okay. Ali jako lijepo je izrađen ovaj stih. Kako Daniel počinje ovo poglavlje? Prve godine Baltazara, cara Babilonskoga, Danilo je usnio san. Želim da vam skrenem pažnju da svaki puta u knjizi proroka Danijela, kad Danilo nam daje vrijeme vizije koju je primio, on to radi sa izvjesnim razlogom. Problem za sve je nas što Danilo nigdje u tekstu nama ne objašnjava zašto nam daje vrijeme dobijanja te vizije. Zašto ne daje? Zato onima kojima je on napisao knjigu proroka Danijela prije 2500 godina otprilike, oni su točno znali šta ta izjava u stvari nosi u sebi. Problem je sa nama koji živimo danas. Mi živimo tako dugo vrijeme posle ovoga događaja da nam jednostavno mnogo puta nije jasno zašto Danijel nam daje historijsku pozadinu, zašto nam daje točno vrijeme kad je napisao viziju. Kao što vidite, Danilo želi da nam kaže da viziju koju je imao u knjizi proroka Danijela u 7. glavi, on je dobio prve godine Baltazara, cara Vavilonskoga. Ko je Baltazar? Pazite, budete obazrivi kako odgovarate. Jer obično zbor počne da pjeva. Zadnji car u Babilonu. Mogu vam reći, to nije točno. Zadnji car u Babilonu je bio Nabonidus. Nabonidus kao zadnji car u Babilonu odlučio se na jedan rizičan pokret. Nešto što je htio da uradi u Babilonu. A to je da zamijeni boga Marduka sa bogovima jednog drugoga plemena od kojeg je on došao. A vi znate, ako počnete nešto da mijenjate u religiji, dolazite u konflikt sa kime? Sa sveštenicima toga religijskog sistema. I dok je
Nabonidus sve radio da ostvari ovaj svoj projekat. On je sve više i više shvaćao da njegov vlastiti život u Babilonu došao je u opasnost. Ja ovdje u ruci imam fotokopiju. Vi koji ste upoznati sa time, sam da vam spomenem, takozvani Anet, u kome se nalaze prevodi mnogih starih dokumenata i kao dio te velike knjige nalaze se i nekoliko zapisa koji su prevedeni iz staroga Babilona u vezi Nabukadnezara i u vezi Nabonidusa. Da nemamo opis ovoga, mi stvarno ne bismo znali šta se dešavalo sa Nabonidusom. Ja vam mogu ovdje da čitam, ali bolje bi bilo da prepričam, kao što vidite. Tekst nam kaže da Nabonidus zbog svoga napora da zamijeni babilonske bogove, postao je omrznut od stanovnika Babilona. I on je shvatio da za njegovo dobro bi bilo dobro da on ode iz Babilona za jedno izvjesno vrijeme. On je potpuno na istoku Medoperziji tamo sagradio, kod grada Teme, sagradio je jednu veliku, veliku palatu, pobjedio je tamo sve neprijatelje i odlučio je da tamo provede izvjestan broj godina prije što se ponovo vrati u Babilonu. Jako interesantno je, kad čitamo ovaj dokument ovdje, dopustite da vam samo prepričam, dokument nam govori da prije nego što je Nabonidus odlučio da napusti Babilon, on je pozvao sve stanovnike Babilona da dođu pred carsku palaču. Svi su došli, svi dostojanstvenici, svi su se tamo našli. I on je stao pred stanovnike Babilona i objasnio im je kako njih voli, kako njih duboko nosi u srcu, ali nažalost, sticajem okolnosti, on mora sada ići iz Babilona. Njegovo srce se lomi za ovim divnim gradom, čuje ljepoti i on je sam doprinio. Možete misliti kad je on najavio stanovnicima da on mora sada da odlazi iz Babilona. Šta je kružilo u glavama stanovnika Babilona? On odlazi, ko će biti car umjesto njega? I dok su ljudi tako borili se sa tim pitanjem, odjedan put car Nabonidus okrenuo se, mahnuo je glavom i na jedan dostojanstveni način jedan mladi čovjek pojavio se na scenu. To je bio njegov stari sin. I ime tog starijeg sina je bio Baltazar. On im je objasnio, nemoj da zaboravite, ja odlazim iz Babilona. A ne zaboravite da sam ja još uvijek vaš car. U mojoj odsutnosti ja predajem svu vladarski posao mome sinu Baltazaru. A ne zaboravite, ja ću se vratiti natrag. Moj san Baltazar bit će vladar ovdje samo u mojoj odsutnosti. Želim samo da vas nešto podsjetim. Nadam se ste upoznati sa time kad odete u peto poglavlje. Da se sjećate kad je ona ruka pojavila se na zidu i se sjećate to? I kad na kraju Danilo je došao pred Baltazara, se sjećate? Šta mu je Baltazar kazao? Ako ti mi možeš kazati šta je ono napisano tamo na zidu, ja ću te učiniti da budeš treći čovjek u carstvu. Zašto treći čovjek? Zato što je Baltazar bio drugi. Broj jedan je bio njegov otac. Samo da dodamo malo ovdje neke detalje. Želim da vas pozovem malo na jedno razmišljanje. Ako da ste vi bili jedan od Jevreja u Babilonu u to vrijeme i zajedno sa ostalim stanovnicima u gradu, vi biste došli tamo pred carsku palaču i slušate kako car Nabonidus uspostavlja vlast svoga sina Baltazara. Kako biste se vi u tom trenutku osjećali?
Zato mi dopustite da uzmemo samo nekoliko trenutaka, da nešto malo vidimo ko je bio Baltazar. Ja nadam se da još uvijek čuvate na umu da Daniel je dobio jednu od najvažnijih vizija u svojoj knjigi. Upravo u trenutku kad je Baltazar sjeo na presto i počeo da vlada. Sad što je ovo važno, o čemu govorim? Da li znate da Baltazar se spominje u još jednom drugom poglavlju knjige proroka Daniela? A spominje se u vezi opisa posljednjega dana njegove vladavine, a to je knjigu proroka Daniela, 5. glava. Da li možete samo da okrenete jednu stranicu nazad, da mi se priključite? Želio bih da vi napravite svoju vlastitu odluku u vezi ovoga što čitamo. Jesmo spremni za to? Dakle, 5. poglavlje čitamo od 1. stiha. Car Baltazar učinio je veliku gozbu, tisući knezova svojih, i pijaše vino pred tisućama njih. Jeste primijetili ovdje? Baltazar pravi veliku gozbu. Možete misliti, 1000 zvanica. Svi najveći velikodostojnici Babilona pozvali su na ovu gozbu. Pijango. Ja neću sad u to da ulazim zašto je organizirao ovu veliku gozbu. Vjerojatno da podigne moral stanovnicima Babilona u vezi onoga što se događa, jer vi znate da je te noći, okay, Babilon pao u ruke Medoperzijanaca. Ali postoji nešto jako značajno. Dozvolite mi još jedan put da ponovim. On poziva sve najveće velikodostojnike na tu gozbu. Da ste primijetili, a neko nije pozvan. Ko nije pozvan? Nije pozvan Danilo. Zašto? Ko je bio Danilo? Vi znate većinu svoga života u Babilonu. Danilo je bio uvijek druga osoba u carstvu. Bio je, kako mi kažemo, prvi ministar u carstvu. Zašto Baltazar organizira ovu veliku gozbu, a Daniel nije pozvan? Hajmo da nastavimo da čitamo ovaj stih. I napivši se vina, Baltazar zapovjedio da se donesu sudovi zlatni i srebrni, koji je bio odnio Nabukadnezar, otac, iz crkve Jeruzalemske, da iz njih piju car i knezovi i žene njegove i inoče njegove, i donesoše zlatne sudove koji su bili odnijeti iz hrama doma Božjeg u Jeruzalemu, i pili su iz njih car i knezovi njegovi, žene njegove i inače njegove. Pili su vino i hvalili su bogove zlatne i srebrne, mjedene i drvene i kamene. I u taj čas, se sjećate, izlaše su prsti ruke i pisali su onu osudu na zidu. Da li nam ovi stihovi objašnjavaju zašto Danilo nije bio pozvan? Mogu nam posebno drugo pitanje. Tekst nam ne kaže da je Baltazar donio posude iz hramova drugih bogova. Samo sudove iz Jeruzalemskog hrama. Zašto? Hajde malo da pogledamo istoriju Baltazara. Ko je Baltazar? U vrijeme dok se ovo događa, Daniel je već bio u dubokoj starosti. Već, kao što smo spomenuli, Daniel je uvijek bio taj prvi ministar u carstvu. Bio je prvi ministar kad se Baltazar još nije bio ni rodio. I sad Baltazar sjedi, ima svoje mjesto na prestolu koje Daniel treba da okupira. I to mjesto Daniel je bio zauzimao mnogo, mnogo godina u prošlosti. Zašto? Zašto on sad sve ovo radi? Ja ću malo uzeti da koristim malo špekulacije. Poznato nam je da u Babilonu Daniel, koji je napisao svoju knjigu,
na dva jezika, jednu na jevrejskom, drugi na aramejskom. Vjerojatno i ovo poglavlje koje sad čitamo, koje je napisano na aramejskom, bio je jezik Babilonskog carstva. On je želio da to poglavlje Babilonjani čitaju. Jevreji su uvijek na odgovor Babilonaca, koji su im prkosili, vi robovi, vi ste dovedeni ovdje, nemate šta da pričate. Vaš Bog vas je zaboravio, oni bi uvijek odgovarali Babiloncima, ne sekirajte se, naš Bog je obećao da ćemo mi biti ovdje u Babilonu 70 godina i naš Bog neće zaboraviti svoje obećanje. On će doći i uzeti nas i vratiti nas u naš grad, da sagradimo naš hram i da sagradimo taj hram. Babilonci su dobro znali iščekivanje, nadu i očekivanja koje su Jevreji imali u Babilonu. I zašto sada on zahtjeva da se sudovi iz Jeruzalemskog hrama donesu i da piju i da hvale babilonske bogove? Vjerojatno to je bila jedna poruka koju je želio da da jevrejskome narodu. Ne sekirajte se, vi mislite da je vaš Bog toliko silan. Ne sekirajte se. Ja sam Bog za vas. Ono što vi očekujete, što se nadate, da će vaš Bog da vas pohodi i da vas vrati natrag u vaš grad, to se nikada neće ostvariti. Tako dugo dok je Baltazar na prestolu Babilona. Babilonski bogovi mnogo su snažniji i mnogo su jači nego jevrejski Bog. Upravo to je razlog zašto je vjerojatno i pripremio ovu gozbu. Da bi podigao moral stanovnika Babilona, da im kaže, ne sekirajte se ništa. Baltazar je uspostavljen od svoga oca na prestol Babilona i on drži sve konce u svojoj ruci. Hajde još samo da primijetimo nekoliko detalja u vezi Baltazara. Da li možete da pogledate 13. stih? 13. stih. Prije što pogledate taj stih, mogu da vam postavim jedno pitanje. Čitali ste knjigu proroka Danijela? Kad Danijelo dolazi pred bilo kojeg cara, kako on oslovljava toga cara? Neka živi car. Kako se carevi odnose prema Danijelu? Mislim da ne trebamo to da spomenemo. Ko je Danijel? On je bivši prvi ministar. On je onaj koji sjedio na prestolu. A sad pogledate, Baltazar konačno poziva Danijela da dođe, da zatraži od njega, da otkrije to pisanje koje se javilo na tome zidu. Ajde obratite pažnju da vidite kako u stvari Baltazar oslovljava Danijela. Imajte na umu. Da dok Baltazar se još nije rodio, Danijel je bio na prestolu koji sada Baltazar okuplja. Pazite kako Baltazar sad oslovljava Danijela. 13. stih. Tada Danijelo bi doveden pred cara i car progovori Danijelu i reče mu, jesi li ti, Danijelo, onaj od robova iz Jude, koje dovede iz judejske moj otac? Da li možete sad zamisliti? Kako on oslovljava Danijela? Jesi ti onaj rob? Pogotovo kad živite u Americi, da iko spomene riječ rob izvjesnoj vrsti ljudi, to ima jedan bolan učinak na njihovu dušu. Oslovljavati bivšeg prvoga ministra sa ovakvim riječima, jesi ti onaj rob? Hoćete još nešto da vidite? Ajde, odemo u 17. redak. Možete čitati od 16. do 17. Ja ću malo prepričati. Danijelo dolazi pred Baltazara i Baltazar mu kaže, ej, ti mi možeš kazati tajnu ovoga što je opisano ovdje u Danzinu? Ajde, ako to možeš uraditi, ja ću te napraviti da budeš, već smo spomenuli, treća osoba po veličini u Babilonu. Daću ti i dragog kamenja, i zlata, i srebra. Daću ti šta god hoćeš. I čitate 17. stih. Kako mu Danijelo odgovara?
Tada odgovori Danilo i reče pred carem, darovi tvoji neka ostanu tebi. I daj kome god ti hoćeš. A ja ću u stvari pročitati caru osudu koja se nalazi ovde na ovom zidu. Da li tako jedna osoba razgovara nekome koji je sledeći do cara? Da li vidite neku zategnutost koja se ovde događa? Zašto mi o ovome govorimo? Da li se sjećate, ja sam vam postavio pitanje, kad je Baltazar postao car u Babilonu, kad je njegov otac otišao, kako su se Jevreji osjećali u Babilonu, znajući da proročanstvo Jeremije o 70 godina, da će Jevreji provesti u Babilonu 70 godina, posle toga Gospod će pohoditi svoj narod i vratiti natrag u Jeruzalemu, da ponovo u Jeruzalem, da ponovo sagrade hram i da obnove ovaj grad. Približavalo se. Izraelski narod svakoga dana, sa svakom godinom koja je prolazila, bio je sve više i više ispunjen sa tom nadom. Oni su tu svoju nadu dijeli sa svojim babilonskim prijateljima. Kako biste se vi osjećali? Dok ste ispunjeni sa tom nadom, računate svaku godinu, sve ste bliže i bliže ispunjenju događaja. U stvari, otprilike još samo nekoliko godina i proročanstvo Danijela treba da se ispuni. I dolazi jedan car koji znate da nije prijatelj Božjega naroda. U stvari u knjizi proroka Danijela Baltazar je glavni agent. On je sredstvo koje Sotona želi da koristi, da spreči ispunjenja Božjega obećanja koje je svome narodu dao preko proroka Jeremije. Kako biste se vi osjećali u tome trenutku? Iznenada. Vaša nada, ono iščekivanje. Ono čemu se radujete da će to Bog ispuniti u budućnosti. Došlo na jednu vagu. I pod jedno veliko pitanje, da li će Bog ikada ispuniti to svoje obećanje koje je dao preko proroka Jeremije. I te prve godine, čim je Baltazar sjeo na presto, dok su srca izraelskog naroda usreptala sa tom neizvjesnom budućnošću, Bog daje Danijelu jednu viziju. Ta vizija se nalazi u 7. poglavlju knjige proroka Danijela. Kako počinje ta vizija? Da se sjećate? Na isti način kao i viđenje koje je car Nabukodonozor imao u 2. poglavlju knjige proroka Danijela. Ali u ovom trenutku ta vizija imala jedno novo značenje, značenje koje Baltazar trebao da shvati, a to je da vrijeme njegove vladavini doći će kraju. On nije zadnja riječ u istoriji. Da Bog još uvijek drži svoju budućnost. To su ove 4 životinje koje je Danijel vidio na početku 7. poglavlja. I sada, usred cjelokupnog ovoga opisa, Danijel iznenada nešto umeće što želi da kaže svima nama kao čitaocima knjige proroka Danijela. I on kaže, 9. stih, i gledao sam, dokle se postaviše prijestoli i starac je sjeo, na kom bijelo je odijelo bijelo kao svijet i kosa na glavi kao čista vuna, prijesto mu bijaše kao plamen ognjeni, točkovi kao oganj razgorio. I rijeka ognjena izlazila je i tekla je ispred njega. Hiljade i hiljade služali su mu i 10 hiljada stajali su pred njim. Sud je sjeo i knjige su se otvorile. Šta je svrha ovoga suda? Hajde da nastavimo da čitamo. Tada sam gledao radi glasa velikih riječi koji govorio onaj rog, mali rog, sjećate se. I gledak dokle nije bila ubijena zvijer. I tijelo joj se raščini i dade da izgori ognjem. I ostalim zvijerima
Uze se vlast, uzela se vlast. Šta to znači? Više nema vlasti, jel tako? Uzela se vlast, vlast je nestala. Jer duljina životu biješe im određena do vremena, do roka. Ali ovdje nije kraj priče. Ajde da nastavimo 13. redak. Vidih u utvarama noćnim i gle kao sin čovječi, išao je s oblacima nebeskim i došao je do onoga starca i stao je pred njime. I dade mu se vlast i slava i carstvo da mu služe svi narodi i plemena i jezici. Vlast je njegova vlast vječna koja neće proći i carstvo se njegovo neće rasuti. Mogu da vam ponovo postavim pitanje. Zašto Daniel prima ovu viziju kratko vrijeme nakon što je Baltazar uzeo svoje mjesto na prijestol i počeo da vlada? Ko je Baltazar? On je mislio da je on prvi i zadnji od istorije. On i njegovi bogovi stoje nasuprot Bogu Izraelovome i sve dok je on na vlasti. Ono što izraelski narod očekuje da im se desi, nikad se neće ostvariti, jer on ima prvu i zadnju riječ u istoriji. I upravo dok cijeli onaj događaj koji još bio svjež u umovima izraelskog naroda, kada starac je odlučio da ide iz Babilona i postavlja svoga sina i njemu daje vlast i autoritet. Te godine, kratko vrijeme poslije toga ustaličenja, Daniel vidi viziju. Ta vizija je bila nebeski sud. Vidio je drugoga oca koji sjedi na prestolu. I pred njima dolazi neko kao što je sin čovječiji. I njemu je data sila, njemu je data vlast, njemu je dan autoritet, njega će slušati narod i da se primijetili ovdje. I njegova vlast nikada neće doći kraju. Nije Baltazar, nije Baltazar. Baltazar nema zadnju riječ. Zadnja riječ je stavljena u ruke onoga koji je kao sin čovječiji. Njemu je data vlast. On će imati zadnju riječ. I njegova vlast bit će beskrajna i bit će vječna. Ja pokušavam malo da razmišljam kakva vizija iz knjige proroka Daniela 7. glave imala jedno posebno značaj za izraelski narod. Ne znam koliko ohrabrenje oni su dobili kroz ovu viziju. I ono što je Daniel vidio u viziji ispunilo se u 5. poglavlju knjige proroka Daniela. Baltazar je bio samo jedna osoba koja je nestala sa istorije. I braćo moje sestre, meni toliko nije ni važno šta je ova vijest značila za izraelski narod. A dok ja čitam moju Bibliju i nadam se da mi se možete u tome pridružiti, Biblija nam pokazuje kako sa svakim naraštajem Božjega naroda u istoriji bio je Baltazar. Taj Baltazar je imao razna imena. Ali jedno što je jasno, da onaj isti duh sa kojim je Sotona, koji je Sotona udahnuo u Baltazara, isto je tako prožimao ovu veliku silu maloga roga koja se spominje u 7. glavi. Dopustite mi što ću biti tako direktan. Sotona može koristiti svakoga. I šta god ta riječ Baltazar, što to ime Baltazar znači, Sotona uvijek radi sve da bi spriječio realizaciju Božjega plana za ovaj svijet. On će čas koristiti i dijete od 14 godina da bi ostvario svoj cilj. Kako Božji narod mora da se odnosi prema toj činjenici? Kako? Da li da Božji narod ima da živi u strahu, da gleda okolne događaje i šta se oko njih dešava? Ili da pred sobom ima tu viziju da postoji nebeski sud? Taj nebeski sud ima dvije razne namjere. Jedan je taj nebeski sud koji je donio odluku da neprijateljske sile na ovome svijetu
koje Sotona koristio od Edemskog vrta pa sve do onoga zadnjeg trenutka kad će Isus doći. Taj sud je već odredio da zlo ne može zauvijek da vlada ovim svijetom. Šta u pogledu Božega naroda? Kakva je svrha ovoga suda? Molim vas dok završavamo, ako možete da mi se samo priključite ovdje u 7. glavi, jel možda mi se priključite? Da vidimo za one koji nisu na Božoj strani, za njih je sud jako negativna vijest. A da vidimo za Boži narod, kakva je uloga ovoga suda? Dakle, 7. glava, 17. i 18. stih. Ove četiri velike zvijeri jesu četiri cara koji će nastati na zemlji, ali će sveci Višnjega preuzeti carstvo i držat će carstvo za vijek i vijeka. Može da čitamo 21. i 22. stih. Gledah i taj rog vojevao je sa svecima i nadvlađivajše ih. Dokle dođe starac i dade se sud svecima Višnjega i prispije vrijeme da sveci preuzmu vlast. I 26. i 27. stih. Potom će sjesti sud i uzet će mu se vlast, te će se istrebiti i zatrti sa svim, a carstvo i vlast i veličanstvo carsko pod svim nebom daće se narodu svetaca Višnjega. Njegovo će carstvo biti vječno i sve vlasti njemu će služiti i slušati ga. Braćo moja i sestra, molim vas, dopustite mi samo nekoliko minuta da dovedem ovo moje iskustvo što je Bog koristio iz knjige proroka Danijela, da meni otvori moju svijest u pogledu budućnosti, da napravimo promjenu za naš praktični život. Jako lako je kad se nalazimo u krizi ili okolina u kojoj mi živimo, da nas ponese, da i mi počnemo gledati sa jednim negativnim stavom situacije koje se nalaze u svijetu. Mi moramo znati kao Božji narod, uvijek će biti Baltazar. Bio je za vrijeme Danijela, bio je za vrijeme srednjega vijeka i dan danas taj isti Sotona koristi sisteme. Koristi izvjesne institucije da bi vodio svoj rat protiv Boga. Ali Bog je obećao da postoji sud gore na nebu. I da zadnja riječ je sa Bogom. Moje braćo i sestre, naša jedina nada nalazi se u toj činjenici da postoji neko u cijelom svemiru. Spomenut je u Danijelu 7. glavi, spomenut je u knjizi Otkrivenja 5. glava. U njegovu ruku je stavljena sudbina cjelokupnog čovečanstva. I vi i ja, dok cijeli svijet jadikuje, mi moramo okrenuti naš pogled gore prema nebu. Bog nikada nije obećao da zato što mi služimo Bogu, zato što smo na njegovoj strani, da ćemo mi u našem životu uvijek imati svjetlost dana. Bog to nikada nije obećao. Bog nikada nama nije obećao zato što mi vjerujemo u njega, zato što smo svoj život predali njemu. Da kada dođu poteškoće života, Bog će nas uzeti iz tih poteškoća života. No, Bog to nama nikad nije obećao. Što je Bog nama obećao? Da čak ako ja i pođem i dolinom sjena smrtnoga, šta kaže David? Ti ćeš me uzeti, ili tako kaže? Ne, kaže, ti ćeš biti sa mnom. Tvoj štap i tvoja palica, oni će me voditi kroz sve dane života moga. Moje braćo i sestre, ja bih želio da se okrenem od globalne situacije u svijetu. Želim da se okrenemo od onoga što nam novinski izvještaji uvijek serviraju i stavljaju različite stvari već godinama. Ali ja znam da svako od nas koji sjedi ovdje, kada dođemo ovdje u molitveni dom, mi se svi smijemo, je li tako? Lijepo smo obučeni. A znam da pojedinci među vama koji sjedite ovdje, mislite u sebi, a niko ne zna kada dođem svojoj kući, kako ću platiti svoje račune. Doktor mi je kazao da još imam kratko vrijeme da živim. Niko ne zna u kakvoj krizi nalazi se moj dom. Niko ne zna
svake noći, kako moje oči su ispunjene sa suzama, jer moja djeca nisu sa mnom u crkvi. Braćo moje i sestre, mi moramo shvatiti da postoji jedna realnost, Baltazar. Baltazar koji je agent Sotone, koji će Sotona koristiti preko svakoga i svačega u našem životu. Da odvuče naš pogled od Boga i da gledamo okolnosti ovoga života. Da. Međutim, Božji narod ima sigurnost. Ja sam ovdje toliko začuđen kako Bog, čak i Danijelu, koji za trenutak imao sumnju i problem, kad je vidio Baltazar da je došao na prijestol. Bog mu daje jednu viziju. Ja znam da Danijel je uvijek bio nošen tom vizijom. Deri sud na nebu. I postoji neko koji sjedi na prijestolu. Nije Baltazar. Neko koji je umro na krstu Golgote. Koji je umro za naše grijehe. Jer Bog je tako ljubio svijet da je sina svoga jedinorodnoga dao, da nijedan koji u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. I taj jedan, prije što je napustio planetu, zemlju, rekao je svojim učenicima, ja ću biti sa vama uvijek, sve do kraja vijeka. Braćo moje sestre, nemojte nikada da stavite u stranu tu viziju. Viziju njega koji sjedi na prijestolu, ali prije što je došao na prijestol, on je morao da raširi svoje ruke na krstu Golgote. To njegovo obećanje još uvijek je danas. Šta god u vašem životu, taj Baltazar može da predstavi u vašem životu, vašem privatnom životu, u vašem domu, možda u vašoj crkvi, možda u okolini gdje živite, šta god. I u ovom sada društvu gdje ljudi toliko jadikuju i naše srce se slama sa onim roditeljima koji, mislim da ih nikada nećemo moći razumjeti šta se događa u njihovom srcu. Ali hvala Bogu, ja sam zato adventista, zato sam kršćanin. Jer Bog mi je dao tu viziju. Bog mi je dao tu viziju. I po toj viziji ne ljudske institucije, ne događaj u svijetu, ne političke vođe ovoga svijeta, nego onaj koji je pobjedio kao lav, ali pobjedio je na način kao ono zaklano jagnje. I on nam je dao to obećanje da će on uskoro doći. Vidite, Bog je koristio viziju proroka Danijela u 7. poglavlju da govori lično mome srcu. Ja vam predložio da mi se priključite. Cjelokupno moja perspektiva budućnosti se promijenila. Za mene knjiga Otkrivenje je vječno evanđelje kako proučavamo sada u biblijskoj pouci. To vječno evanđelje o Bogu koji već hiljadama godina priprema događaj u svijetu, da bi konačno svoju djecu doveo u ono mjesto iz koje su izašli. A to je Edemski vrt u knjizi Otkrivenja, to je nebeski Jeruzalem. Zapamtite, kad god vam je teško. Meni je jako teško sad o tome da govorim, jer već 9 mjeseci mi skoro smo izgubili našega vlastitoga sina. Već nekoliko puta. Ja umalo da nisam došao ovdje, moja supruga mi kazala, Bog te poziva, idi tamo, mi ćemo se snaći ovdje. Znate, nekad je teško držati se za onu vjeru koju nam Bog daje. Zašto? Jer postoji Baltazar. A ne zaboravite, Baltazar nije zadnja riječ. Zadnja riječ je u onome koji sjedi na prijestolu. On je u kontroli događaja u svijetu i on će ispuniti svoje obećanje da će ponovo doći, vratiti nas kući, vratiti nas u ono mjesto iz koje smo došli kroz Adama i Evu u početku kad je grijeh došao na ovu zemlju. Imajte tu viziju stalno. Neka vas Gospod blagoslovi. Neka nas ta vizija nosi i nosit će nas sve do onoga trenutka kad će onaj koji je obećao konačno doći i mi ćemo se naći kući. Neka vas Gospod blagoslovi. Amen.